Poštovani gledatelji i slušatelji, evo kao što sam na samom početku našeg koležnog druženja najavila da će nam danas i imat ćemo i gošću u našom koležnom programu, evo došao je i taj trenutak. Dakle, Centar za kulturu Lukavac ozvančio je upis članova u gradski dječji hor Šareni svijeta koji će voditi cijenjena profesorica Jasminka Glinac. Inače, profesorica Glinac rođena je u Lukavcu gdje i započinje svoj pedagoški rad u osnovnoj muzičkoj školi, nakon kojih slijedi 10-godišnji rad u muzičkoj školi u Gračanici, te dugogodišnji pedagoški rad u srednjoj muzičkoj školi u Tuzli, gdje i zaokružuje svoj radni vijek. Osnivač je mnogobrojnih muzičkih sekcija, kao što su vokalni ansambl Arbeske, ženski ansambl Tuzlanske, kao i ženski ansambl Libero. Nakon dugogodišnjeg muzičkog putovanja, profesorica Glinac ponovo se vraća u naš grad. Meni je zaista zadovoljstvo evo da pozdravim našu ocijenjenu profesoricu i zaželim dobrodošlicu i svakako profesorce, hvala vam uvijek što odvojite vaše cijenjeno vrijeme i rado dođete i da nam budete gost. Hvala vam na ovako lijepom uvodu i naravno da ću se uvijek rado odazvati, a posebno jedan šareni pozdrav svim djevojčicama i dječacima, svoj djeci, posebno danas našeg grada Lukavca. Da, tu jesmo zbog djece, ali da, tako? Da, naravno, profesor. Tu smo, naravno. Zbog djece ja koristim odmah ovu lijepu priliku da pozovem sve djevojčice, dječake i one malo manje od školskog uzrasta. Dakle, izvolite doći u ponedjeljak u 5 sati, dakle 7. mart ponedjeljak, u Centar za kulturu. Dođite da zajedno podijelimo lijepu priču, dođite da malo pjevamo, da se družimo i da vam ispričam lijepe planove o tome šta možemo zajedno napraviti. A vjerujte, mnogo lijepog se može napraviti. Djeca su sama po sebi već ukras, treba im samo malo podrške, treba ih nekako na lijep način uvesti u svijet umjetnosti, u svijet ljepote, jer oni to zaslužuju. Zaista. Da, evo, kao što sam kazala, profesorce, ponovo nam se vraćate u naš grad, evo, nakon vaše karijere, dječji hor. Da nam kažete na koji način će to funkcionisati, kako će biti organizovano, evo, da nam malo napravite tih osnovnih informacija. Pa da vam kažem, prije svega, vrlo je bitno znati sa kojim brojem raspolažem, kolika je to grupa. Ja sam neko ko je otvoren za sve lijepe varijante, dakle, organizacije. Imamo divan prostor, imamo divne saradnike, ekipu menadžmenta, dakle, koja zaista polaže i trudi se da sve štima, da sve bude pripremljeno. Dakle, planiramo, ako Bog da, ako potraje lijepa situacija, nadam se da hoće, da ćemo prevaziti sve probleme koje nas trenutno okupiraju. Dakle, želja mi je da formiramo, da istrajemo i iznjegujemo što više ovakvih i sličnih ansambala, horova, plesnih grupa, baletskih, dakle, sve što se dotiče kulture, dakle, nužno je od malih nogu poticati djecu, dati im podršku i uključivati ih, jer dokazano je, dakle, koliko muzika, prije svega, psihofizički utiče i terapijski, dakle, na odrastanje djeteta. Zaista vjerujem da muzika veoma utiče na razvoj, na formiranje zdravije osobe. Odgovorno to tvrdim. I bilo bi mi drago da u što većem broju dođu ti naši klinci i klinceze, jer nudimo nešto, pa rekla bih, malo drugačije. Nudimo lijepe kombinacije, ne samo pjevanja. Vrlo je bitno, pogotovo u današnje vrijeme, da se djeca druže, da imaju svoju ekipu, svoju raju. Znate, da malo ostave te igračke, telefone, laptope. Mislim da je to postalo jedno nužno zlo koje svi koristimo, ali na te načine, dakle, da ih pridobijemo, da imaju svoju ekipu, da rado dolaze, da se druže, pjevaju, da često nastupaju, da ih afirmišemo. Dakle, jedan lijepi paket, zaista,
Pa sad, važno je početi, ja mislim da ćemo lijepo početi. Da. Profesorca, obzirom da je vaš radni vijek bio vezan sa djecom, možete li nam porediti to neko vrijeme unazad nekoliko godina kako su djeca odrastala i evo ovaj sada period kada su djeca, kako vidimo, u svom svijetu, rekla bih virtualno, sva im je tehnika dostupna, koliko su evo odgovorni sami roditelji, koliko samo društvo i koliko je zapravo značajno, evo, da djecu animiramo, da li je to hor, da li je ples, da li je sport u takve aktivnosti. Nažalost, ovo vrijeme prebrzo teče, dakle, živimo u jednom izuzetno brzom tempu. Naravno, razumijem roditelje, valja zaraditi za život, moramo imati egzistencijalno riješen život. I to uzima vrijeme, a djeca trebaju vrijeme. I najbolja investicija koju čovjek može, roditelj, koju pravi je ulaganje u svoju djecu. To se vrati vrlo brzo upravo ponašanjem djece. Znate, nije svejedno da vam dijete stoji na ulici, da se kreće u društvu koje nije, znate, odgovarajuće, da razgovara neadekvatnim vokabularom, da ako imate, a uvijek se ima lijepi sadržaja, grad nudi, ne samo Lukavac, Tuzla, gdje živim trenutno, pa godinama imamo udruženja, kulturno-umjetnička društva, od folklora, plesa, horova, dakle, može se, ali to zahtijeva angažovanje roditelja, odvesti, dovesti, voditi konstantno, kontinuiranu brigu o djeci. E sad, novi problem je ta tehnologija koja zaista uzima sve više maha. Svi smo mi postali ovisni o telefonima, o tim društvenim mrežama, ali vjerujem da se kontrolom i jednim određenim doziranjem sve može balansirati, da na kraju ipak dijete bude uključeno, da ima i taj socijalni moment, da ima svoje odgovarajuće društvo gdje će korisno provoditi vrijeme. A evo, opet da ne ponavljam, prebrzo se živi, ranije je bilo ipak malo drugačije, svjesni smo mi svega što se dešava oko nas, dakle, moramo pomoći ovim mladim ljudima da se ipak pronađu u svom društvu i da vrijeme provode na malo ljepši način, korisniji, edukativniji, kreativniji. Djeca su kreativna, djeca su čudo. Djeca su najljepša ljepota, ali ih moramo dovesti u taj svijet mašte, ljepote, jednu čaroliju da im, a to možemo muzikom, plesom, glumom, dakle, mnogo je mogućnosti, moramo ih samo uvesti u taj svijet. Pomoći im pomoći na neki način, naravno. Je, evo, djeca najviše vole da se igraju, ali čini mi se sada u ovoj situaciji najviše da se igraju igrica na telefonu. Jeste, nažalost, tako je. Ja sam uvijek bila za živi kontakt, za živu komunikaciju, za instrument. Znate, instrument je prekrasna stvar. Nedavno sam negdje govorila, ne bih voljela da se ponavljam, ali važno je imati u kući tu gitaru, harmoniku. Ne mora to biti skup instrument. Ako vi djetetu od malih nogu pružite kontakt, upoznate ga sa tim instrumentom, pa nekako je zaočekivati da će u nastavku života i dalje nastaviti da se druži, jer kuća je gluha ako nema instrument, ako se ne pjeva, ako se ne razgovara, ako se ne čita. Udaljili smo se malo od tih stvari, a vrijeme je da se vratimo. Od komunikacije. Je komunikacija sa živim ljudima, dakle, prijateljstvo, drugarstvo, njegovanje onih pravih vrijednosti koje će uvijek biti dominantne i najvrijednije zapravo. Uh-huh. Profesorice, koliko evo po vama obrazovne institucije mogu doprinijeti poboljšanju, evo, da nam djeca ne budu ovakva kakva jesu, okrenuta virtualnom načinu života, koliko zapravo sada taj naš trenutni obrazovni sistem može u tome odgovoriti? Ma, može odgovoriti, ali znate, sve je vezano nekako za financije. Uvijek čujemo taj problem ulaganja. Ja bih to prioritetno uvijek istakla, da je obrazovanje stup društva, stup države, dakle, mladi. Jako sam tužna što vidim da svaki dan našu obrazovanu, pametnu omladinu jednostavno puštamo da
odlazi od nas, umjesto da se svim silama borimo, da ih motivišemo, stimulišemo da ostanu, jer mi vlastitu pamet, dakle, poklanjamo drugim, to nije u redu. Zaista nije. I jako sam tužna zbog toga i uvijek ću ostati vjerna, dakle, toj jedinoj pravoj, dakle, istini, a to je zadržati mlade, jer zaista na mladima svijet ostaje. Ako ih izgubimo, šta ćemo? Šta ćemo? Kako ćemo dalje? Naravno. Ko će nam Već pjerati? Postajemo zemlja staraca, čini mi se. Jeste. Profesorce, vraćamo se na dječji hor 7. marta, rekli ste audicija. Do koje godine, kako će biti organizovano, da li u više grupa, recimo, i što sad djeca trebaju, da li djeca sva moraju imati talenat prema nečemu, kako ćete biti to sve? Davno je rečeno, znate, ono, minimum talenta, recimo 10% talenta, 90% rada, ili čak kažu 1%. Rad je fenomen. Naravno, predispozicije su dobro došle i moramo imati tog osjećaja kao za slikanje, kao za glumu, za ples. Dakle, ja bih voljela biti balerina, ali ne ide mi. Ali poželjno je da dijete posjeduje dakle, izvjestan talenat. Ali kroz dugogodišnju praksu često sam se uvjerila da radom možemo nadomjestiti mnogo toga. Ritam je također jedna veoma bitna komponenta kod svih nas. Melodija također, ali ako vježbamo pravilno, ako radimo, ako imamo u kontinuitetu lijepe radne probe, rezultat je tu. Pitali ste me za godine. Godine u ovom slučaju neće biti odlučujuće. Dakle, imamo sve češće priliku da vidimo i na raznim mrežama, dakle, primjere gdje djeca od 3, 4, 5 godina pjevaju, sviraju, dakle, nisu godine odlučujuće, dobro došao je svako, dakle, ko pokazuje afinitete, dakle, vezane za muziku. 5, 6, 7, školski, dakle, uzrast, nema veze koliko godina imaju, zavisno, dakle, od broja učenika, kandidata, polaznika, vidjet ćemo hoće li to biti grupni rad, hoćemo li na kraju sve to spojiti, a vjerujem da hoćemo, pravit ćemo jedan fini kompromis, jedan balans, dakle, glasova, trudit ću se da zaista napravim nešto lijepo, ali o tom potom krenimo korak, tako, da korak hoćete, po korak, naravno. Ja ne sumnjam da će uspjeh izostati. Naravno. Obzirom na vaše znanje, čitav život ste u muzici nekako. Pa eto, bitno je da čovjek želi. Ja imam jednu energiju koja, eto, Bogu hvala, služi mu je i zdravlje mi je dobro, ono što kažu kucni. Ta ljubav prema djeci, ljubav prema muzici, valjda i mene nadahnjuje, dodatno me motiviše da, kažem, ne doživljavam nikad neku mirovinu, nekakav, kod mene nema dosade. Ja ne shvatam pojam dosade. Imati vremena na pretek, to je meni nepoznato. Uvijek se ima šta raditi. Volim pisati pjesme za djecu. Eto, nedavno i ta knjiga ugledala svjetlo dana. Da. Dakle, ko želi i ko ima u sebi želju, dakle, da radi, da doprinosi ovom društvu, može se, neovisno o godinama. Tako je. Evo, baš upravo dokazuju ovi horovi koji ste vi osnovali, Tuzlanke, Ensemble, Arabeske. Da. Znači, da godine nisu u pitanju, ali tako i u nekim zrelim godinama kako se nauče. Kako da ne. Naravno, sve godine su dobre. Dakle, ja sam imala jedno krasno iskustvo sa osobama starije životne dobi. To je bio moj dragi ansambl Biserije. To su bile toliko vrijedne, pozitivne osobe, a dakle, godine, opet kažem, nisu bitne. Mi smo imali niz koncerata i vjerujte, publika je bila veoma, veoma prijatno obradovana, iznenađena prvo repertoarom i njihovim izvedbama. Dakle, šta znače godine? Ništa. Ako se ta pozitivna energija i rad spoje, uz puno ljubavi, ma sve se može. A djeca pogotovo. Naravno.
Profesorce, u našem razgovoru, evo prije ovog gostovanja, ste mi kazali za jedan projekat koji ste radili u Tuzlanskom Majdanu, je li tako, 2008. Jeste, godine. Jeste. U pitanju je također bio taj dječji humor i nešto kao slično bi se moglo desiti možda u našem gradu. Pa ja bih upravo po tom modelu nekako i pošla, krenula. Dakle, ideja je da okupimo tu dječicu, da se oni upoznaju međusobno, da šire empatiju, da se kroz druženje približimo muzici. Ja imam jedan način postupnosti i spontanosti. Ne bih željela da ovo djeluje prepotentno, naprotiv. Ja imam običaj reći da kad dijete dobijete, znate, na način da on u vama prepozna prijatelja, vi ste već pola posla uradili. Ta djeca moraju znati da mi mogu vjerovati. Oni moraju od mene dobiti tu pozitivnu vibraciju i vjerujte, to je više od pola posla. Poslije prve probe ja sam već za njih tetajaca i mi radimo, pjevamo, plešemo, igramo, tu je i fizkultura, tu je i fitness i naravno pjevanje. Dakle, jedan lijepi ambijent, jedno lijepo provedeno vrijeme. Pa šta možemo u današnje vrijeme poželjeti? Bolje očekivati. Zaista. Da. I bitno je da se, kako sam vas razumjela, spustimo na nivo tog djeteta. Tako, tako je. Pa onaj ko nema u sebi bar malo tog djeteta, mislim da propušta mnogo. Svi smo mi zapravo zadržali još iz svojih djetinjstava, jeli, ono zrno djeteta, i ja se ne stidim to reći i ponosna sam na to dijete koje nosim, a posebno moja unuka, eto, sretna sam, pa eto, doživjela sam i nadam se bit će ih još mnogo zdravih. Unuče posebno kod vas vraća to vrijeme djetinjstva. Znate, ta emocija je beskrajno jaka i to je nešto najljepše što čovjek može doživjeti. Dakle, djeca, pjesma, druženje. Dakle, djeco, dođite, šta bolje, jeste, da ne ponavljam. Evo, profesorce, ja predlažem sada režiji da pogledamo dio, čini mi se, jedan mali dijelić, isječak sa tog projekta, jel tako, 2008. godine. To je bio dan dječje radosti, dakle, bilo je tu mnogo aktivnosti. Jedna od njih je bila i u muzičkom dijelu, dakle, programa, izvođenje autorskih pjesama. To je, dakle, nešto slično što bi se moglo, jeli, realizovati ponovo. I da mi to doradi, planirane su još aktivnosti tipa snimanja novih pjesama, vraćanje festivala, dakle, u Lukavcu ne pokrenuti festival dječje pjesme? Ako to može jedno Goražde, ako to može Gračanica, ako to može Tuzla, pa dajte da napravimo i festival dječje pjesme. To djeca zaslužuju. I festival je nešto što donosi posebnu dimenziju života u gradu. Posebno naravno, ćemo se potruditi naravno. Oko tog dijela priče. Može, može. Evo, ja predlažem režiji da sada pogledamo.